prema kršćanskom značenju, što znači ljubiti Boga, ovisno je o tome ko je Bog i što znači da je Bog sam ljubav i kakav je karakter Božje ljubavi. Ja bih više sad govorio o karakteru Božje ljubavi i on samo malo na kraju nešto kazao o karakteru naše ljubavi prema Bogu. To će možda biti podjela nekog posla između profesora Kuzmića i mene. Taj poznati stih iz Novog Zavjeta kojega je napisao apostol ljubavi, evanđelista ljubavi Ivan, u svojoj poslanici glasi ovako: ko god ne ljubi, ne poznaje Boga. Jer Bog je ljubav. To je možda jedan od najpoznatijih tekstova, pored onoga iz Ivanovog evanđelja 3.16, jer Bog je tako ljubio svijet koji ga svi znate. Ovaj stih je sigurno jedan od najpoznatijih, prepoznatljivijih kršćanskih tekstova u svijetu. No što mi mislimo po time kada kažemo da je Bog ljubav ili da Bog ljubi? Ja sam već danas spomenuo da postoji razlika u tome kazati da Bog ljubi i da je Bog ljubav. Jedno, Bog ljubi opisuje Božju aktivnost prema nama i može značiti da Bog nekad ljubi, a nekad ne ljubi. Ali ako ja kažem da Bog jeste ljubav, to znači da je u samom Božjem karakteru, u samom Božjem biću, Bog jeste stalna, nepromjenljiva, vječna ljubav. Jedan od mojih heroja vjere. I taj heroj vjere je u nekim aspektima bio heroj, a u drugim aspektima je bio jako problematičan. Jedan moj heroj vjere, po imenu Martin Luther, je napravio jednu veoma važnu razliku između čovječje ljubavi, onoga kako ljudi ljube, i onoga kako Bog ljubi. I ta razlika koju je on napravio nalazi se u srži njegove teologije, ja mislim u velikom mjeri se nalazi u srži općenito kršćanske vjere. Možda ju je on iskazao većom silinom nego što bi to katolici ili pravoslavci po normalnim uvjetima kazali, ali mislim da u njoj prepoznaje će se nešto što je suštinsko kršćanstvo. Martin Luther je kazao u svojoj poznatoj 28. tezi, Heidelbergskoj tezi, čovječa ljubav, ona ljubi zato što nalazi u objektu ljubavi nešto što je privlačno njoj. Božanska ljubav ne nalazi privlačnoga čovjeku, nego to u čovjeku stvara. Prvo čovječanskoj, po čovjekovoj ljubavi. Čovjekova ljubav nalazi nešto što je ugodno čovjeku i zato ljubi. Ja osjetim miris hrane i hrana me privuče i ja volim tu hranu. Vidim lijepu sliku, ona me privuče i volim tu sliku. Ja volim ono što mi je privlačno. To je u karakteru čovjekove ljubavi. Luther je kazao, Bog tako ne ljubi. Nego Bog uvijek smatra one dobre kvalitete koje će ljubiti. Božja ljubav, drugi način, jeste kreativna ljubav koja stvara ono što voli. Ona nije reaktivna ljubav koja reagira na ono što je tu, pa onda ili voli ili ne voli.
Ta razlika je jako, jako značajna. Zato što to na neki način izražava tu tezu koju sam ja ranije kazao, da Bog jeste ljubav. To Bog radi, stvara ono što voli, kad stvara svijet. Jer prije nego što Božja ljubav tu postoji, i kad ničega još ne. I onda Bog stvara, stvara objekt njegove ljubavi. A i onda kada svijet taj zastrani, i onda Bog iz njega stvara objekte dostojne Božje ljubavi. Da dam jednu malu ilustraciju koju ja često volim spomenuti iz mog obiteljskog života. Kad je mome sinu Natanaelu, kojemu je sada 13 godina, bilo neki 4 godine, ja sam ga vozio u posto kod moje sestre, gospodine Kuzmičanke, suprije, u poslu. Vozio to je prilike jedno 2,5 sata vožnje, 4 godine njegove je dosadno bilo, ja mislim kako da zabavim to dijete, da mu nekako skrati taj put, on još nije mogu čitati ništa, i onda ja njemu počnem pričati, pričam mu jednu priču, šta sam ja noć prije, šta sam vidio, bio sam u kazalištu. I vidio sam jednu predstavu koja se zvala metamorfoza, kako se to kaže, metamorfoza, ne? I to je jedna kombinacija više tih tekstova o kralju Midas, kako se može kralju Midas, koji pretvara sve što dotakne u zlatu i tako dalje, ne? I to je njegov, ja sam mislim, to će biti sad interesantno, jer njegov pričam te različite transformacije. Ono mene pita, šta je to metamorfozis? Ja mu kažem, Natanaele, to je transformacija. On je znao šta je transformacija, zato što poznaje transformators, ne? Transformers, ne? To klinci znaju sve, jel da, kako se oni pretvaraju iz auta u te velike robote i tako da, super, oni to znao šta je to. I onda ja mi pričam jednu priču, kako je bio jedan čovjek tamo po imenu Lucije, i Lucije je posmatrao jednu ženu koja je bila vračara, koja je znala, bavila se magijom i znala je pretvarati stvari u jednu drugu stvar, i onda je sebe pretvorila u pticu. I taj Lucije, on je to gledao i on je htio isto sam sebe pretvoriti u pticu, i on je onda pokušao slijediti taj recept koji je ta žena koristila, i nešto je pogrešio i pretvorio se u magarca. Velike uši, red, tako, magarac postavio. Moj sin to sluša. I onda on meni postavio pitanje. Kaže, tata, da li ćeš ti mene volio? Da li bi ti mene volio kad bi ja postao magarac? A ja, ne znam što mi je bilo. Moja emocionalna inteligencija je bila jedno minus 50. Ja mislim, ko filozof, ja mislim, pa čuj, ako bi se on pretvorio u magarca, onda više ne bi bio Natanael, ja posebno ne volim magarca, nema razloga zašto bi ja njega volio kad bi bio magarac, onda ne bi bio, razumijete što sam ja mislio, jel? On bi se pretvorio nešto što on nije bio, i ja to njemu kažem, pa onda ti ne bi bio ti, pa ne bi te trebao voliti. To je bilo pogrešno, jel da? Hvala. Znate kada sam vidio da je to bilo pogrešno? Ma osjetio sam, kada sam vidio, suze su počeli curiti. Ni zove. I ja mu počnem govoriti, ništa, nisam ga mogao smiriti, ja sam onda morao zaustaviti auto, izvaliti ga sa zadnjeg sedela, uzeti do kuke i ubijeti ga, tako da on bude siguran da bi ja, kogod on bio, šta god se njemu desilo, kroz koju god on transformaciju prošao, bio on magarac i bio on Natanael, što god on bio, da ću ja njega voliti. U toj suzi moga sina bilo je izraženo nešto od karaktera božanske ljubavi. Kogod i šta god mi bili,
Da li ti bio magarac? Da li ti bio uspješan ili totalno neuspješan? Da li ti bio lijep ili ružan? Da li ti bio ukrašen dobrim djelima od glave do pete? Ili ti zaglavio kao izgubljeni cilj? Bez obzira ko ti bio, u kakvom stanju se nalazio, magarac ili ne. Bože ljubav, ona stoji i ona se ne. To je Luther htio izraziti tom tezom da je Božja ljubav ne nalazi ono što bi volila zato, nego stvara ako toga ne. A on voli uprkos toga kakav jeste čovjek, da bi iz čovjeka napravio biće koje je vrijedno ljubav. To je karakter Božje ljubavi. Milosrđa koje ostaje, koje se ne mijenja. Posljedica toga, to ima posljedice za to kako mi shvaćamo našu ljubav prema Bogu. I možda će to neke od vas iznenaditi. Ali ako čitate Martina Lutera, ćete to vidjeti konsistentno, kroz cijelu njegovu djelu. Prva i najvažnija stvar koju čovjek treba napraviti s obzirom na Boga. Prva i najvažnija stvar jeste da primi božansku ljubav. Jeste da dopusti da bude voljen. I zato je Luther kazao, ti možeš biti dobra djela od glave do pete. A ipak, da ne ugodiš Bogu. Zato što su sva ta tvoja dobra djela, nisu nešto u što se ti možeš busati kad dođeš pred Boga, nego su ona isto božanski dar tebi. Ona su ta kreativna ljubav Božja koja je iste prenapravila nešto što je vrijedno da bude voljno. I zato prvi stav prema Bogu nije što ja trebam dati Bogu, kako ja zapovjed Božju trebam ispuniti, nego je prvi izraz ljubavi čovjekove prema Bogu da dozvoli da ga Bogu. Luteranin, to je u Pavlovim riječima, to je bilo vjerovati, pouzdati se u božansku ljubav, a ne pokušati je nekako iznuditi. To je vjera. Vjera su otvorene razne ruke pred Bogom koje jednostavno prihvaćaju da me Bog ljubi bez obzira što sam ja, što imam dugačke uši i možda rekao. To nekad nije lako prihvatiti. I ja mislim da se u tome nalazi i nevjerojatna ljepota kršćanske vjere, po mom. A isto tako na neki način kamen spoticanja te vjere. Bog kao ljubav, prvo i nada sve, traži od nas da mu dozvoli, da nas ljubi.